Koji su simptomi gastroezofagealne refluksne bolesti u dojenčeta? Simptomi gastroezofagealne refluksne bolesti u dojenčadi uključuju pljuvanje nakon jela, kašalj i opću nemirnost. Može se činiti kao da je beba kolika da ima gastroezofagealnu refluksnu bolest. Ozbiljni znakovi gastroezofagealne refluksne bolesti u dojenčeta uključuju silovito povraćanje, pljuvanje krvi ili sluznicu. Te odbijanje jesti. Boles gastroezofagealnog refluksa u dojenčadi može se pojaviti jer bebin gastrointestinalni trakt još nije pravilno sazrio, što uzrokuje da dijete povrati hranu i želučanu kiselinu. U mnogim slučajevima, boles gastroezofagealnog refluksa će se sama razjasniti do vremena kada dijete napuni godinu. Roditelji mogu olakšati simptome gastroezofagealne refluksne bolesti mijenjajući vrijeme hranjanja djeteta, dajući mu manje obroke hrane i držeći bebu uspravno pola sata nakon svakog hranjenja. Povraćanje i regurgitacija su najčešći simptomi gastroezofagealne refluksne bolesti u dojenčadi. Što kasnije beba počne povraćati, roditelj bi trebao biti više zabrinut. Roditelj bi trebao nazvati liječnika ako beba počne pljuvati hranu i povraćati nakon šest mjeseci života. Roditelj bi također trebao biti vrlo zabrinut ako dijete pljune s velikom snagom ili iskašlja sluznicu ili krv. Znakovi bolesti gastroezofagijalnog refluksa u dojenčadi mogu se zbuniti s kolikama. Beba će zbrkati i plakati za onim što se čini da nema razloga možda odbija jesti ili može češće jesti. U teškim slučajevima, raz bebe može biti poremećen zbog gastroezofagealne refluksne bolesti. Neka djeca s gastroezofagealnom refluksnom bolesti mogu imati simptome koji nalikuju drugoj bolesti. Mogu imati povišenu temperaturu ili proljev. U nekim slučajevima Beba s gastroezofagealnom refluksnom bolešću će se boriti za disanje i hripanje. Beba s čestom upalom pluća može patiti od gastroezofagealne refluksne bolesti. Obično liječnik može diagnosticirati gastroezofagealnu refluksnu bolest kod djeteta na temelju opisa simptoma. U nekim slučajevima on može provesti daljnje testove kako bi potvrdio gastroezofagealnu refluksnu bolest pH sonda otkriva razine kiseline u jednjaku i obično se koristi za diagnosticiranje gastroezofagealne refluksne bolesti. Tijekom sonde za pH, epruveta se unosi u jednjaku djeteta. Sonda se obično izvodi u bolnici. Liječnik također može diagnosticirati gastroezofagealnu refluksnu bolest uzimajući rendgenske snimke probavnog trakta djeteta. Ponekad, jednostavno mijenjanje metode hranjanja je sve što roditelj treba učiniti za liječenje gastroezofagealne refluksne bolesti. Majka koja doji možda će morati promijeniti svoju prehranu, ili će majka koja hrani bocu možda morati promijeniti oblik formule koja se hrani djetetu. U nekim slučajevima, novorođenče će možda trebati doze lijekova protiv žgaravice za liječenje gastroezofagealne refluksne bolesti.